A daleko od hrvatskih tržnica nalazi se moj idući gost. On je u Briselu. Riječ je o eurozastupniku HDZ-a. S nama je Tomislav Sokol. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan vama i gledateljima. Naša osnovna tema je opet da se vratimo na pitanje BiH. Vi ste uz svoje kolege iz Europskog parlamenta, kolege ujedno i stranačke, bili u susjednoj zemlji prije koji dan. Pa evo da vam ponovim pitanje koje ste dobili tamo, ali nakon dakle ovog slavlja koje je održano 8. siječnja. Recite mi, smatrate li i dalje da Dodik nije najveći problem BiH? Problemi u Bosni i Hercegovini su vrlo, vrlo slijeviti. Temeljni problem je što imamo tri konstitutivna naroda čije su vizije o budućnosti Bosne i Hercegovine dijametralno suprotne. Dakle, kod Srba prevladava separatizam, odnosno gledanje prema istoku, prema Srbiji. Kod Bošnjaka želja za stvaranjem unitarne države gdje bi oni bili kao dominantni narod, najbrojniji narodi dominantni, gdje bi koristili to za svoju hegemoniju i preglasavali najmalobrojnije, to su Hrvati, naravno u savezništvu s Turskom, i Hrvati koji gledaju na zapad, koji želi opstanak Bosne i Hercegovine, ali Bosne i Hercegovine u kojoj bi oni bili ravnopravni. I ono što bih ja svakako ovom prigodom istaknuo, u svakoj multinacionalnoj državi, kao što je bila recimo nekada Jugoslavija, kao što je Bosna i Hercegovina, najveća odgovornost za njen opstanak stoji na najbrojnijem narodu. I ukoliko će najbrojniji narod željeti iskoristiti svoju brojnost da bi nametao rješenja političke predstavnike drugima, kao što Bošnjaci pokušavaju činiti Hrvatima, onda je jako teško vidjeti nekakve pozitivne trendove i pozitivne pomake u takvoj državi. Što se tiče Dodika, dakle, pitanje Srba i njihovih stavova prema Bosni i Hercegovini je puno dublje od Dodika. Jedan primjer. Ovaj Stani Vuković, gradonačelnik Banja Luke, koji je podigao sad spomenik zločincu Tebiću iz Bjelovara, je svojedobno bio slavljen u sarajevskim medijima, a i u dijelu hrvatskih, kao nekakva velika alternativa Dodiku, neka svježina koja će srušiti tog zlog nacionalista Dodika itd. A sad vidimo da je on još i puno gori. Dakle, stvari su puno slojevitije, problemi su puno dublji od samog Dodika, ali ono što je Hrvatima najvažnije, gdje mi se trudimo vratiti fokus na to, a to je pitanje diskriminacije i preglasavanja cijelog jednog konstitutivnog naroda Hrvata, što nije zabilježeno nigdje u Europi. Zamislite samo situaciju da u Belgiji 6 milijuna Flamanaca preglasavaju bila političke predstavnike, 4 milijuna Valonaca. Dakle, to je nešto što je potpuno neprihvatljivo i nezamislivo u današnjoj Europi. Na kraju krajeva i Belgija je upravo i opstala zahvaljujući tome što je od unitarne države kroz niz ustavnih reformi postala federalna država kakvu je znamo danas. E sad, mnogi problemi koje ste istaknuli, a tu je zaista stavljate naglasak na izborni zakon, ti problemi postoje. Međutim, niti Bošnjaci, niti Hrvati ne organiziraju parade na datume koji su upitno opravdani da se slave na te datume i tim povodom. To radi Milorad Dodik. Okupljaju se nekakve postrojbe koje jednostavno ne ulijevaju nekakvo povjerenje da bi trebale djelovati u miru i s dobrim namjerama. Čisto u tom kontekstu, ne čini li vam se da možda umanjujete značaj onoga što Dodik radi u BiH? Ja sigurno to ne umanjujem, ali kažem, kad govorimo o tome, govorimo i o drugim govornicima koji su tamo govorili, a to nije bio samo Dodik. Recimo, ona srpska mitomanija koju smo nažalost čuli u tim govorima, koja potiče na razdoblje s kraja 80-ih, također čuli smo i od predsjednice vlade Republike Srbije. I to je nešto o čemu trebamo govoriti. Dakle, trebamo govoriti i kakva uloga srpske vlade i srpske projekcije utjecaja kako u Bosni i Hercegovini, tako u Crnoj Gori, tako i u drugim susjednim državama. Tako da smo nažalost ono što nije bilo dobro i što sam ja čuo, gdje su se opet kroz poticanje mitova o genocidima u prošlosti, o ogromnom broju srpskih žrtava itd. imao sam dojam kada se opet priprema teren za nekakve nove sukobe. To je ono što smo vidjeli krajem 80-ih i to nikako nije dobro. I to je nešto što svakako treba osuditi i tu nema nikakve dileme. Međutim, ono što je tu važno je opet sve se pokušava svesti na jednu osobu, personalizirati cijelu priču, a upravo sve ovo što smo govorili, što sam spomenuo i gdje smo vidjeli kako su govorili predstavnici Srbije, vidjeli smo kako se ponaša oporba Dodikova Republici Srpskoj, pokazuje da su tu problemi puno dublji i da se neće riješiti samo fokusiranjem na Dodika. Ali ono što se također tu događa je da Sarajevo koristi tu priliku i koristi takvu srpsku retoriku da prebaci fokus rasprave na to sa onoga što je glavni po meni trenutno problem u Bosni i Hercegovini, to da imate jedan konstitutivni narod koji je diskriminiran i koji već godinama ne može birati svoje političke predstavnike. Tako da je to ono što bih ja svakako istaknuo. A također bih istaknuo još jednu stvar. Zašto se ne zapitamo
kakva je to bošnjačka politika koja je dovela do toga da Hrvati u Bosni i Hercegovini moraju oko nekih stvari, ograničenih stvari, surađivati s Dodikom. Dakle, kakva onda morala biti ta bošnjačka politika da je dovela do toga? Dakle, problemi su puno slojeviti, puno kompliciraniji, ali ono što je nama važno je da se mi fokusiramo na ono što je najvažniji interes Republike Hrvatske, to je zaštita prava Hrvata u Bosni i Hercegovini. Jer oni su građani Republike Hrvatske, građani Europske unije, oni su u užasno teškom položaju, njima se već godinama pa i desetljećima biraju politički predstavnici od strane Bošnjaka, koristi se ta brojnost u federaciji i, ono, i situaciju koju su stvorili neki međunarodni visoki predstavnici da se ojača bošnjačka hegemonija i to je onaj problem koji trebamo riješiti. Na kraju krajeva mi, kao hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu, dugujemo to Hrvatima u Bosni i Hercegovini da se netko založi za njih. Jer ako se mi nećemo založiti za njih, i ako nećemo koristiti europske institucije da se založimo za njih, tko će to napraviti? To je vaš legitiman politički cilj. Ono što ja zapravo ciljam svojim pitanjima je koliko je smisleno boriti se za neke ciljeve Hrvata u BiH ako s druge strane netko tu BiH kao državu ugrožava. Ali dobro, vjerujem da ste bili dovoljno jasni po pitanju. Ali tu Hrvati u Bosni, samo da kažem, Hrvati u Bosni i Hercegovini upravo zbog toga što su zahvaljujući takvoj bošnjačkoj hegemonističkoj politici u velikoj mjeri izgurane institucije jako malo mogu utjecati na to. Svačate. Dakle, hrvatski problemi su prvenstveno u federaciji gdje su i Bošnjaci koristili tu svoju brojnost i pomoć određenih međunarodnih visokih predstavnika da ih izguraju iz institucija. Dakle, Hrvati da žele jako malo mogu utjecati na odnos između Republike Srpske i centralne vlasti, odnosno federacije. Jasno, dakle, vi ono što nazivate bošnjački hegemonizam vidite kao veći... Zaštite prava njih, ono što je garant zaštite prava opstanka Bosne i Hercegovine. Dakle, upravo jačanje Hrvata kao konstitutivnog naroda, kao trećeg elementa u toj jednadžbi, ono što je garant da BiH ima dugoročni opstanak. U redu, jasno, vi ste posložili te... I srpski entitet, tek će se onda povećati mogućnosti da se ona i konačno podijeli. U redu, sad je ta hijerarhija nekakvih političkih problema ipak jasnija. Smatrate da je bošnjački, kako ga nazivate, hegemonizam veći problem od srpskog separatizma. Spomenuli ste kako smo 8. siječnja mogli vidjeti, odnosno čuti dosta te, kažete, srpske mitomanije. Međutim, tamo je, ako se ne varam, u prvim redovima bio Milorad Pupovac, koalicijski partner HDZ-a. Na neki način daje legitimitet svojim prisutstvom svemu tome. Je li to problematično? Pa... Da li legitimitet ili ne, o tome bi se moglo raspravljati, ja sigurno neću biti njegov odvjetnik, mislim da bi on sam trebao objasniti što je tamo radio i zašto je tamo bio. Međutim, ono što je isto tako činjenica da tu vidimo puno licemjerja, isto kao sa ovim slučajem Dodika gdje se Stanivuković koji se slavio kao njegova oproba, sada tih istih ljudi koji napade Dodika sad se snibivaju oko ovoga što je on napravio. Tako da je tu puno licemjerja, a puno licemjerja i vezano uz Pupovca. Dakle, vidimo da se Fred Matić javlja, vidimo da se neke takozvane desničarske stranke u Hrvatskoj javljaju to i suđuju, ali dok je Milanović govorio o jako dobrim vezama s Dodikom, dotle su svi oni šutili, nisu ništa spominjali. Koliko ja vidim, Milanović i Dodik se isto tako jako dobro slažu, pa nitko to nije spominjao. Dakle, niti Fred Matić, stari Milanovićev kadar iz SDP-ove vlade, a niti ova naša lažna takozvana desnica koja s Milanovićem ima jedan zajednički cilj, a to je što više oslabiti vladu HDZ-a i rušiti vladu HDZ-a. Tako da kažem, nemojmo biti licemjeri, postavimo stvari na pravo mjesto i govorimo onda o svemu. Nemojmo se sad fokusirati samo na jednu temu. Kako a gospodine Sokol, što se tiče Pupovca, neka se on sam izjasni o tome zašto je tamo bio. Da, u redu, on će se sam izjasniti. SNV je poslalo jedno priopćenje. Koliko je to priopćenje uvjerljivo, morat ćemo imati Pupovca s druge strane mikrofona da provjerimo. Ali kao što vi ističete taj problem tog licemjerja i onda ističete recimo Freda Matića, u redu, ali onda se očekuje također isto neka veća razina kritičnosti s vaše strane prema nekome tko je vaš partner, a ne samo da kažete neka on objasni. Mene zanima vaš stav, je li problematično Pupovčevo sudjelovanje 8. siječnja na svečanosti u Republici Srpskoj? Dakle, lako šta će on objašnjavati. Mene zanima vaše mišljenje, stav HDZ-ovih europarlamentaraca. Što se toga tiče, ja se nadam i vjerujem da je on znao što će se tamo govoriti, da tamo ne bi bio, a i nadam se i vjerujem da će se on ograditi od onih poruka koje smo tamo čuli. Evo. Dakle, ja ću još samo preformulirati. Dakle, na toj svečanosti se praktički slavio čovjek koji je svojim postupcima doveo do smrti hrvatskih branitelja. Tamo je sudjelovao koalicijski partner HDZ-a. Nije se slavio...
Samo, ne. Dakle, to su dva odvojena događaja. Dakle, jedan događaj je bilo ovo Dodikovo, gdje su svečana akademija povodom tog njihovog takozvanog Dana Republike, gdje su govorili Dodik, srpska premijerka i tako dalje, gdje se govorilo o Jasenovcu, o genocidima nad Srbima i tako dalje i tako dalje. To je isto problematično. Ovo otkrivanje spomenika koje je napravio čovjek koji je opozicija Dodiku je odvojeni događaj. To su odvojeni događaji, ali ista politika. Gospodin Sokol, to su odvojeni događaj ili ista politika? Slažem se, niti jedno ni drugo nije pozitivno i mi smo to osudili i ja vjerujem i nadam se da će se i gospodin Pupovac ograditi od onoga što je tamo rečeno. Sankcije. SAD uvele su sankcije Miloradu Dodiku. Zanima me, hoće li Europska unija krenuti tim putem? Kad govorimo o sankcijama, one su ingerencije vijeća, dakle vanjsku politiku u Europskoj uniji definiraju države članice kroz vijeće i da bi se nametnule sankcije potreban je konsenzus svih 27 država članica. S obzirom na različite vizije, različite interese i geopolitičke interese pojedinih tih država i na ovom području jugoistočne Europe, osobno ne vidim da je realno da će se takav konsenzus postići, ali vidjet ćemo kako će se situacija razvijati dalje. Ali kažem, jednostavno takav način odlučivanja u Europskoj uniji gdje svaka država ima pravo veta, čini nametanje sankcija od strane Europske unije, zajedničkih sankcija, nečim što je jako, jako teško odlučiti i još teže provesti. Dakle, prema svemu sudeći, sve će ostati na američkim sankcijama. Pa, ne bih prejudicirao, ne bih gatao naprijed, ali to je najrealnija solucija, da. Hvala vam, gospodine Sokol, na ovom uključenju u program N1 televizije. Hvala vama.